Interes za modu sam razvila još od malih nogu, gdje sam voljela likovnu kulturu, gdje sam voljela rascrtavanje, crtanje, stvaranje odjevnih predmeta, što me dovelo da upišem modni dizajn u srednjoj školi, te nakon toga i tekstilno-tehnološki fakultet u Zagrebu. Izložba je bila povodom Međunarodnog dana žene sa udrugom žene iz centra svijeta, tako da sam veoma zahvalna što se to desilo. Jako sam zahvalna i Ani Štefančić s kojom sam pričala i što smo omogućile ovu izložbu. Tema izložbe od skice do kolekcije prikazuje 4 kolekcije, 4 teme koje su nastale tijekom studiranja na modnom dizajnu na tekstilno-tehnološkom fakultetu. One prikazuju diplomsku kolekciju, naziva Obedience in Fragments, koja je nastala iz istraživanja molimske vjerske zajednice. Druga kolekcija, koja je ujedno prikazana i fizički, naziva Teddy Girls, bazira se na subkulturi Teddy Boysa, koja je nastala 50. godina prošlog stoljeća. Fotografije su nastale u sklopu projekta Fotosofija 19, čiji je organizator Damir Hojka. Svakako se vidim u ovom području. Htjela bih razvijati svoje kreacije i tako. A budućnost smatram da leži u održivosti i inovacijama. Smatram da upornost, hrabrost, treba puno hrabrosti i da nikada ne odustate.